Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jednu omišku kroniku. Gradonačelnik grada Omiša, Ivo Tomasović, uručio je posebna priznanja i nagrade Omišankama i Omišanima koji su u protekloj godini svojim trudom i zalaganjem unaprijedili kulturni, sportski i društveni život grada. Priznanja se tradicionalno uručuju povodom Dana grada, 16. svibnja. Novogodišnji svečani program izostao je zbog epidemije koronavirusa. Dramski studio Dječjeg kazališta Harlekin u Omišu vrši upis novih članova u 6. sezonu škole glume namijenjeno djeci od 6 do 18 godina. Početak sezone je u ponedjeljak 5. listopada, a upisi se vrše kroz cijeli 9. mjesec. Voditeljica Dječjeg kazališta je dramska umjetnica Ivana Đove Župa. Ostanite s nama u narednim minutama. Da za pohvale i priznanja nikada nije kasno, dokazuje svečanost posvećena pojedincima i udrugama koje su svojim nesebičnim doprinosom učinili Omiš mjestom ugodnog življenja. U cjelojutarnjem programu prvi su na red došli najuspješniji učenici i studenti, njih čak 23, koji su na školskim natjecanjima osvojili jedno od prva tri mjesta. Minimalna nagrada grada iznosila je 800 kuna, a maksimalna čak 5000. Danas smo u prilici svečanost dodjele javnih priznanja svima koji su bili uspješni u protekloj godini. To je jedan znak zahvalnosti od strane grada. Kao što ste rekli, nismo uspjeli u svibnju zbog pandemije i odgodili smo za današnji dan. Dakle, dodijelili smo najprije priznanja uspješnim učenicima i studentima. Vidjeli smo da je bila nagrada iz raznih područja, to su nagrade na regionalnoj razini, znači na županijskoj, na raznim međunarodnim regionalnim natjecanjima i državnim natjecanjima. Učenici su tako osvojili nagrade iz raznih predmeta poput povijesti, geografije, latinskog jezika, ali iz raketnog modelarstva i novinarstva. Znači, krenuo sam negdje prije 2 godine. Tu radimo rakete za razne natjecanja i moramo baš napraviti preciznu raketu jer vrijeme je važno. Napravila sam intervju sa Gordanom Buljan Flander o djeci na internetu i zlostavljanju na internetu. Pa Višnja je jako talentirana učenica, jedna od mojih boljih učenica. Zašto kažem talentirana? Višnja je ovako plaha u prirodi i onako, ne bi se reklo da toliki talent za pisanje krije se u tom malom biću, ali već u 5. razredu dokazala nevjerovatan talent u novinarstvu, ali i u svim drugim formama. Uslijedilo je uručenje nagrada najboljim sportašima, sportskom treneru i sportskoj udruzi. Tako je, Omiš je oduvijek bio sportski grad i pun uspješnih sportaša. Ove godine smo isto tako dodijelili nagradu za najbolju sportašicu, najboljeg sportaša. Najperspektivniju sportašicu smo isto tako nagradili i najuspješniju momčad za proteklu 2019. godinu. S tim da moram dodati da ovu 2020. godinu također smo imali velikog uspjeha u momčadskom sportu. Dakle, Omiš je po prvi put dobio prvaka Hrvatske, malo nogometni klub, ali mislim je osvojio prvenstvo Hrvatske. Mislim da je to povijesni trenutak bio. Dajte, ja sam tu kad sam igra profesionalnu košarku, obećao ljudima u klubu, odnosno kad završim karijeru da ću doći u Omiš i da ću igrati dok me god zdravlje ne posluži. Drago mi je da mogu pomoć, drago mi je da je klub se stabilizira i da je sad trenutno jedan stabilan prvoligaš. Dokle ću igrati ovisi normalno mom zdravlju i sve, tako da ipak imam 40 godina, tako da jednostavno za sad se dobro osjećam i sve, i dok je tako ja ću nastaviti igrati i pomagati klubu. Tako. Pa evo, ja sam krenula s tekvandom sa 8 godina, znači drugom osnovne. Čisto iz nekakve znati želje, htjela sam probati što više sporta da vidim što mi se najviše sviđa i eto, odlučila sam da je tekvando nekako najprigodniji za mene. Ja sam isto krenula u 3. osnovne i tata me doveo na jedan trening i to mi se svidjelo i eto, nastavila sam. Košarkaškom klubu Omiš Čagle Turs uručena je nagrada za najbolju sportsku udrugu. Duje Maretić proglašen je najboljim sportskim trenerom. Nakon sportaša uručena su javna priznanja. Dodijeljene su i ostale nagrade za raznim udrugama s područja kulture, isto tako i sporta i klapskog pjevanja, na očuvanju tradicije i kulturne baštine, povijesne baštine. Dakle, razne udruge su prema svojim zaslugama dobile nagrade. Čujte, ja sam nagradu dobio za životno djelo grada Omiša. Ja inače radim i živim u općini Dugi Rat.
ali cijeli život sam vezan za Omiš, od toga 30 godina u klapama festivala Klapa. Od 90. godine i u svim društvenim organizacijama Omiša i svega sam sudjelovao. I tako da mislim da kad te neko da priznanje da nema, da se te sjeti za tvoj rad i na rad svi u nas, onda je to velika hvala. Pa evo, najprije se zahvaljujem predlagateljima koji su predložili moj rad za nagradu grada Omiša. Pa lijepo je kad neko prepozna vaš rad u područjima koji su bitno za kulturu grada Omiša i koja u principu nisu bila pokrenuta. Dakle, nešto se je pokrenulo i sad treba napraviti da to što smo pokrenuli, da u principu to nekako pusti svoje korijenje i da uspijemo stvoriti jedno snažno kazalište, jedan snažan balet, jednu lijepu kinoteku. Ovim puta se zahvaljujem gradskom vijeću, odnosno gradu Omišu, što je prepoznao naš dugogodišnji aktivan rad. Ovo je priznanje za 2019. godinu koja je bila iznimno uspješna za nas. Članovi kulturno-umjetničke udruge Mostorgata nesebično su svoju novčanu nagradu od 5000 kuna donirali Udruzi Prijatelji i Udruzi Agape. Osobna nagrada pripala je Mirku Peraku, životna Edi Pivčeviću, skupna nogometnom klubu Omiš, a počasni građani postali su Ivica Križanac te Andrija Žižić. Dodijeljene su i plakete grada Terezi Jerić, Anti Amoliću, Lovri Marušiću, Latici Anić te policijskoj postaji Omiš. Krenuli su upisi u dramski studio dječjeg kazališta Harlekin u Omišu. Škola glume namijenjena je djeci od 6 do 18 godina, a prvi otvoreni besplatni sat bit će 5. listopada s početkom u 19 sati. Znači, šesta sezona dramskog studija Harlekin je trenutno u tijeku, to jest upisi su u tijeku. Ove godine zbog specifične situacije smo odlučili produžiti upise na cijeli 9. mjesec, tako da pozivamo sve zainteresirane roditelja, prije svega djecu, da nam se pridruže u šestoj sezoni. 5.10. ponedjeljak u 19 sati planiramo prvi otvoreni besplatni sat na kojem će svi zainteresirani moći vidjeti iz prve ruke kako to u biti izgleda. Stati na scenu, popričati sa mnom, popričati sa drugim polaznicima koji su već 5 godina tu i vidjeti kako je to u biti biti na dramskoj. Većina polaznika tu je od samog osnutka dramske skupine. Meni je jako drago da ekipa koja mi je bila od prve godine su dobro većina ostala i dalje. Tu su moja Sunčica, Pamela, Jakov, Sara i da ih dalje ne nabrajam, da mi se ne naljute. Jako je lijepo vidjeti u ovih 5 godina kako oni rastu, kako uče neke nove vještine, kako se snalaze, kako im ta dramska pomaže i u školi i u daljem životu, tako da se nadam da će biti i novi polaznici jednako tako oduševljeni i spremni na rad. Probe će se održavati u prostoru Ilirskog sjemeništa pazeći na sve propisane epidemiološke mjere. Također radi se o 2 školska sata tjedno u naknadno dogovorenom terminu. Znači, mi vršimo dramski upis, kao što sam rekla, cijeli 9. mjesec, 2 sata tjedno, 2 školska sata tjedno. Uglavnom u terminima ponedjeljkom i srijedom, to ovisi o njihovim školskim obavezama, tako da se mi prilagodimo. Satovi se održavaju u prostoru Ilirskog sjemeništa. Naravno, s obzirom na ovu situaciju koja je svima nas ovako nesretno zadesila, prostori će biti redovno prozračavani, dezinficirani. Na ulazu će biti sredstva za dezinfekciju, mjerit će se temperatura na ulazu. Svakako će zamoliti roditelje da ukoliko su djeca prehlađena, virozna ili imaju temperaturu, da taj dan ne dovode djecu na sat. Nastojat ćemo maksimalno sačuvati njihovo i svoje zdravlje. Mislim da nam je to sada svima skupa prioritet. Ali isto tako želimo da život nastavimo normalno kako smo ga imali do sada i da djeca se mogu baviti svojim aktivnostima i dolaziti veselo i opušteno na dramsku. S obzirom na trenutnu situaciju, cijena je ostala ista kao i prethodnih godina. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne omiške kronike. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!